Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate Vijesti Mreže TV. Većina u Gradskoj skupštini Milana Bandića skoro je koštao jedan glas koji nije bio spreman dati podršku u preimenovanju Trga maršala Tita. No, 5 sati nakon što je sjednica bila zakazana, većina je ipak oformljena. Sporazum Bandića, Brune Esih i HDZ-a oporba je kritizirala kao političku trgovinu. Iako je sporazum o suradnji liste Milana Bandića, Brune Esih i HDZ-a trebao biti potpisan uoči drugog pokušaja konstituiranja Gradske skupštine, 3 strane ipak se nisu uspjele dogovoriti. Zbog nedostatka kvoruma sjednica je odgođena. Naglašavam, ovu konstituirajuću sjednicu odgodimo i iduću zakažemo za danas u 13 sati. Pa vas lijepo molim za razumijevanje, svima je nama stalo do političke stabilnosti. Kako se neslužbeno po hodnicima skupštine govorilo, dogovor nije postignut jer svoj potpis za preimenovanje Trga maršala Tita nije htio dati poznati producent i oskarovac Branko Lustig, koji je svoj mandat u skupštini osvojio na listi Milana Bandića. Stoga je trebalo naći drugo rješenje, uskoro je i pronađeno, a Lustig je, barem prema službenim očitovanjima, od zastupničkog mjesta odustao. Zbog stavljanja mandata u mirovanje iz osobnih razloga, po članku 79 stavku 6 zakona, mandat miruje gradskom zastupniku Branku Lustigu. Ne znam kolikih je problema bilo, u svakom slučaju došla obavijest da je gospodin Lustig bolestan, koliko sam ja imala prilike informaciju čuti. Dakle, mi smo uredno dobili 26 potpisa, što se događalo unutar liste gospodina Milana Bandića, o tome niti mogu govoriti, zapravo nije predmet našega interesa, 26 potpisa smo dobili. Lustiga je zamijenio dr. Vjekoslav Jeleć i tako je čak 5 sati od kad je zakazana gradska skupština konstituirana. Za njezinog predsjednika izabran je Andrija Mikulić, predsjednik Zagrebačke organizacije HDZ-a, koji je istu funkciju obnašao i u dijelu prošlog mandata. Dogovor triju stranaka opozicija je nazvala političkom trgovinom. Koalicija između Bandića i Hasanbegovića nikako ne može biti dobra za građane grada Zagreba. Oni su neka vrst drvenog željeza, razlikuju se skoro po svim stavovima. Žalosno je kad politika postane trgovina i kad politika postane ucjena. Ovo što danas vidimo ovdje u Gradskoj skupštini nije nešto što bi trebalo služiti svima nama na čast. Ali prisjetit ću se prije 4 godine kada se kolega Mikulić birao za potpredsjednika, tada je jedna moja kolegica rekla: ne mogu glasati za njega jer ga poznam. Najžešće kritike na račun nove koalicije uputio je čelnik platforme Zagreb je naš, ističući kako su upravo oni razlog zašto građani gube povjerenje u politiku. Gospodin gradonačelniče Bandić, vi ste u predizbornoj kampanji jasno govorili građanima i svojim biračima da će se o imenu Trga maršala Tita odlučivati na referendumu. Isto tako, gospođo Esih, vi ste svojim biračima i građanima isto tako jasno poručivali da ni u kojem slučaju nećete koalirati sa gospodinom Bandićem zbog klijentelizma, korupcije i još nekih drugih razloga koji ste navodili, zbog kojih ste se navodno tada odlučili na taj način aktivirati na lokalnoj razini. To je upravo jedan od razloga zašto većini građana ovog grada, ali i ove zemlje, se politika gadi, zašto uopće toliko je niska izlaznost na izborima i zašto toliko mladih ljudi odlaze iz ove zemlje. Vladajuća većina očekivano brani se, ističući kako su sporazumom s Milanom Bandićem dogovorili ostvarivanje ne samo ideoloških, već i drugih projekata, no nisu svi sigurni što su točno dogovorili. Upravo obrnuto, da smo politički trgovci, nagodili bi se, zatajili bi važnu točku svoga programa, zatajili bi svoje birače. Mi to nismo učinili, ustrajavali smo, a u krajnjoj liniji u svakom trenutku je postojala alternativna mogućnost, u svakom trenutku se mogla napraviti alternativna skupštinska većina. Mislim da ćete uskoro dobiti svi taj sporazum na uvid, dakle ne mogu vam sad na pamet reći zato što se puno točaka preklapalo, dakle kao što i znate, gdje smo god izlazili u javnost, komunicirali smo više manje iste teme, komunalne teme, teme izgradnje dječje bolnice. U sporazumu imate 17 projekata vezanih za bolji i kvalitetni život u gradu Zagrebu. Na primjer, jedan od projekata vam je izgradnja dječje bolnice. Zagrebački gradonačelnik na kritike je uzvraćao u svom stilu. Ja sam ljepši čovjek od vas. Pametniji možda nisam, ali sam ljepši sigurno. Ali nisam to dobio ni na pamet, ni na ljepotu. Znate na što sam dobio? Dok drugi kartaru kremelja, ja se vraćam sa Sljemena. Ima ovdje prijatelja koji isto idu na Sljeme.
dok drugi misle ja napravim. Promjena imena Trga maršala Tita, o čemu bi zastupnici trebali raspravljati već na sljedećoj sjednici Gradske skupštine za otprilike mjesec dana, tako je Milanu Bandiću osigurala većinu u skupštini. Donesene su izmjene i dopune Grubišno-Poljskog proračuna koji je smanjen za 2 milijuna kuna i sada iznosi 46 milijuna 900 tisuća kuna. Rebalans je, kako poručuju iz grada, donesen zbog izmjena programa gradnje objekata i uređenja komunalne infrastrukture, plana gradnje komunalnih vodnih građevina i zbog smanjenja opsega javnih radova koji su bili planirani na 6 mjeseci. Nedostatak raspisanih natječaja, izmjene u programima gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture, plan gradnje komunalnih vodnih građevina i smanjenje opsega javnih radova rezultirali su rebalansom Grubišno-Poljskog proračuna. Ide dolje za 2 milijuna, za 2 milijuna ide dolje iz razloga što sad znamo da neki projekti koje smo kandidirali se jednostavno ne mogu realizirati. Radi se o projektima na infrastrukturi. U hrvatskim vodama koje evo, ne budemo stigli iz evo, tehničkih razloga, da ih skidamo, ostaće kao projekti za sljedeću godinu. Unatoč smanjenju, gradski oci i dalje raspolažu s velikim sredstvima. Proračun sada iznosi 46,9 milijuna kuna, a očekuje se i njegovo dobro punjenje s obzirom na najavljene investicije. Imam dobre informacije iz Ministarstva regionalnog razvoja, da se jedan projekt koji je velik, skoro 12 milijuna kuna, da se odvija pozitivno i da su realni izgledi da nam taj projekt prođe jer je dobro ocjenjen. A on je isto tako vezan na ove investicije koje imamo u gospodarskoj zoni, jedan nastavak jedne gospodarske djelatnosti. Nastavit će se i istražni radovi na skladištu plina, dodao je Mađeruh. Sljedeće godine bi i taj veliki projekt od 400 milijuna kuna treba saživjeti, nadam se, evo, zbog ove situacije na državnoj razini političke nije se ništa radilo. Očekujem da će evo, početkom sljedećeg mjeseca da će početi nastaviti se radovi, barem takvu informaciju imam. Moje je sad da te velike projekte, to sam sebi uzeo zadatak u ovom mandatu, da ću te sve velike projekte uvezati, kontrolirati, lobirati i na njima, isključivo na njima inzistirati. Mislim da je to najvažnije za Grubišno Polje. Krenut će se u suradnji s Agencijom za promet nekretnina u obnovu 13 obiteljskih kuća na području Grubišnog Polja. U prošloj godini nije se koristila, nisu se koristila ta sredstva i nije ništa u Grubišnom Polju napravljeno. Shvatili smo da i ovo godina kad se pretpostavili smo da se stabilizirala politička situacija, moj zamjenik je bio na razgovorima u resornom ministarstvu, izlobirali smo ili da tako kažemo, pokušavamo da izvlačimo maksimum tih sredstava kako bi pomogli ljudima koji žive tako u lošim uvjetima. Prema riječima gradonačelnika Mađeruha, želja je da pakete građevinskog materijala dobiju mlade obitelji, što bi bio dobar znak njihova ostanka i rada u tom zapadno-slavonskom gradu. Slijedi pregled kratkih vijesti. Tuča koja je poharala sjeverni dio Krapinsko-zagorske županije nanijela je velike štete na poljoprivrednim kulturama. 15 minuta je tuča padala bez prestanka veličine oraha i tamo gdje je prošao oblak štete su 100%. Tu nemate kaj spašavati. Naravno da sam se ja jučer odmah čuo i sa gradonačelnikom Krapine Gregurevićem i sa gradonačelnikom Pregrade Markom Vešligovem i sa načelnikom općine Petrovskog Ivanom Šenjugom. Nakon takvog velikog nevremena stradava i drveće pored prometnica koje može biti vrlo opasno. Ono što je prvo trebalo osposobiti prometnice za normalno prometovanje, oni su obišli naravno teren, ali prave štete ćemo tek zapravo moći vidjeti danas kad se zapravo to suši. Međutim, nažalost, bojim se da nećemo imati kaj gledati na onim dijelovima koje tuča zahvatila. Evo, ja sam danas i ujutro razgovarao sa pojedinim vinarima i sa vinarom Zdolcom. Nažalost, šteta je 100%. Nakon ovakvih nevremena postavlja se pitanje protugradne obrane koja izgleda da ima velikih problema na ovom području.
gledajte, mi imamo sa hidrometeorološkim zavodom ugovor i mi uplaćujemo 200.000 kuna iz županijskog proračuna, tromjesečno po 50.000 kuna za zaštitu Krapinsko-zagorske županije od tuče. Ja znam i pratili smo i dobivali smo neka pismena da je bilo problema unutar same organizacije. Županijske službe prate situaciju, te su već nekoliko puta upozorile da se taj problem unutar Državnog hidrometeorološkog zavoda što prije riješi. Preuređen je trg Hrvatske državnosti u sisačkom naselju Caprag. Jedan od najstarijih gradskih trgova popločen je novim betonskim kockama, postavljena je nova urbana oprema, a ima i više zelenila. Zajednički je to projekt grada Siska i sisačkog komunalca. Izvedenim radovima u prvoj fazi zadovoljna je i gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček. Napomenula je kako se druga faza preuređenja sastoji od postavljanja česme s pitkom vodom, obnove starog oštećenog stepeništa, a s druge strane zgrade u kojoj se nalazi trgovina bit će napravljen prilaz za osobe s invaliditetom. Na Ciglarskoj grabi u Sisku otvoren je skate park čija je gradnja počela u svibnju ove godine. Iako je bilo ideja da ovdje napravimo samo nekoliko elemenata, bila sam mišljenja da treba napraviti nešto trajno i to upravo ovdje u centru grada, ali na rubu obrtničke zone gdje nikome ne smeta skate park. Sišćani napokon imaju skate park i svi su dobrodošli, kazala je gradonačelnica Kristina Ikić-Baniček na otvorenju skate parka. Ciglarska graba postaje omiljeno mjesto Sišćana, pogotovo rekreativaca. U skate park do sada je na ovoj lokaciji izgrađena staza oko jezera, dječje igralište, postavljene su kućice s roštiljima, a u realizaciji je promatračnica za ptice i fitness park te izgradnja ribičke kuće. Udruga branitelja Domovinskog rata Sveti Juraj iz Gornje Stubice već nekoliko godina organizira sportske susrete i druženje branitelja na sportskom centru u Gornje Stubici. Na druženje dolazi oko 20 udruga iz Krapinsko-zagorske i susjednih županija, a tu su i redovni gosti iz Jarmine. Gornja Stubica je poznata po Rudolfu Perišinu koji je heroj Domovinskog rata. Stoga u Gornjoj Stubici njegovu uspomenu na njega, ali i vode računa o veteranima koji su danas među nama. Mi imamo dosta događaja tijekom godine. Zadnji je bio Dan državnosti koji smo obilježili prije ovih sportskih susreta branitelja, pa imamo legendarne susrete za Rudija, za pokojnog pilota Rudolfa Perešina, kada je Gornjoj Stubici 15.000 ljudi. I kad su važni datumi u godini, mi svaki put položimo vijenac, zapalimo svijeće ispred biste Rudolfa Perešina, zajedno sa udrugom branitelja, predstavnicima županije i drugima. Na sportskim susretima branitelja okuplja se veliki broj udruga iz Krapinsko-zagorske i okolnih županija, a udruga dragovoljaca veterana Domovinskog rata iz Jarmine je redovni gost. Ovo su sportski susreti četvrti po redu u Gornjoj Stubici gdje je preko 20 braniteljskih udruga s područja županije i Hrvatske. Danas će ovdje u prostoru sportskog centra biti preko 500 branitelja nazočno plus ostali gosti. Ovo je dosta veliki događaj za Gornju Stubicu. Osim toga, to je neki način i promocija Gornje Stubice jer svi oni koji su došli iz drugih dijelova Hrvatske kao što je Vukovar, Zagreb i tako dalje, mogu se vratiti vidjeti Gupčevu lipu, muzej seljačkih buna, spomenik Matije Gupcu, spomen park i druge znamenitosti u Gornjoj Stubici. Na ovim sportskim igrama branitelji se natječu u nekoliko sportskih disciplina, ali nekako je natjecanje u kuhanju kotlića najpopularnije. Već standardno imamo turnir u Belotu, Visuću kuglanu, tačke, alka u tačkama i kaj imamo još? Te četiri discipline. Kotlić. Kotlić, znači kuhanje kotlića i to je najveća zastupljenost normalno i u Belotu. Krapinsko-zagorska županija uvijek podupire ovakva događanja jer je na vrlo visokom nivou svjesnost da su branitelji ljudi s određenim ratnim doživljajima od kojih su mnogi bili traumatični i da moraju biti uključeni u život zajednice. Čestitke udrugi Sveti Juraj braniteljske u Gornjoj Stubici koja je izuzetno aktivna. Evo tradicionalno već ovi sportski susreti i druženje braniteljskih udruga, ali ne samo iz Krapinsko-zagorske županije, nego iz čitave Hrvatske i naši, već rekao bi prijatelji, naši Zagorci iz Jajermine, iz Vukovara, iz svih dijelova Hrvatske. I naravno da je to jedna krasna tradicija, prije svega branitelji da se zajedno, da se druže, da razmjenjuju svoje iskustva u krajnjoj liniji, da se i prisjeti slavnih dana. Za obilježavanje tih slavnih dana naše bliže povijesti Krapinsko-zagorska županija ima predviđena određena financijska sredstva.
Naravno da podupiremo rad svih braniteljskih udruga. Imamo nekoliko programa preko kojih financiramo braniteljske udruge. Imamo posebni program za obilježavanja dana pada Vukovara i Škabrnje. Na taj način smo jedinstvena županija u Hrvatskoj na koji način to obilježavamo. Za te namjene Krapinsko-zagorska županija izdvaja preko 400 tisuća kuna iz proračuna. Velika vrijednost ovakvih događanja je i to što se u njih uključuju i obitelji branitelja, te se tako dobije jedna snaga koja jamči njihovu uključenost u zajednicu. Kao i svih proteklih godina, tako i ove brojni predškolci, osnovnoškolci i članovi udruga imaju pravo na subvencionirano ljetovanje u bjelovarskom odmaralištu u Novom Vinodolskom. Samo u tu svrhu grad Bjelovar iz proračuna izdvojio 362 tisuće kuna. Tri obroka i smještaj za stotinjak kuna dnevno prednosti su koje već godinama koriste posjetitelji bjelovarskog odmarališta u Novom Vinodolskom. Potpuno je popunjeno i ove godine, a mjesta ima samo za još jednu grupu krajem kolovoza, poručuju iz grada Bjelovara. Mislim da grad Bjelovar može biti zadovoljan kako na koji način popunjavaju se mjesta, građani isto tako. Za naše građane cijena boravka u odmaralištu je 100 kuna po osobi, osim toga što se i drugi građani mogu biti po toj izuzetno popularnoj cijeni. Isto tako mi smo omogućili, i to je mi ono što mi je posebno drago, da je 179 učenika bjelovarskih osnovnih škola koji su nagrađeni na određenim školskim natjecanjima, zajedno sa njihovih 38 mentora, isto tako mogu biti i kao nagrada u našem odmaralištu Novom Vinodolskom. Najčešći posjetitelji odmarališta su vrtićarci i osnovnoškolci, kao i članovi raznih udruga, dodao je Hrebak. U 16 termina koji su različitog trajanja od 5, 7 ili 10 dana ljetovati će učenici iz 5 bjelovarskih osnovnih škola, 3 bjelovarska vrtića, 2 sportske udruge iz našeg grada, Matica umirovljenika Bjelovar, Sindikat umirovljenika Bjelovar, Centar za inkluziju socijalne usluge Bjelovar, Udruga tjelesnih invalida Bjelovar, Bjelovarsko-križevačka biskupija, Češka obec, Društvo naša djeca iz Čazme. Dakle, kao što vidite, jako velik broj naših Bjelovarčana moći će preko grada Bjelovara u našem odmaralištu u Novom Vinodolskom osjetiti čari ovoga ljeta. Svi oni imaju, zahvaljujući gradu Bjelovaru, subvencionirano ljetovanje. Ono što je isto tako jako bitno za naglasiti, da smo odlučili se i subvencionirati ljetovanje i ove godine. Dakle, to i dalje pravo imaju djeca iz socijalno ugroženih obitelji. Također o trošku grada kao i ove, dakle, kao što sam spomenuo, u Novom Vinodolskom biti 40 djece iz dječjeg vrtića Sveta obitelji Sarajeva. Ono što je bitno za napomenuti je da grad Bjelovar je u proračunu upravo za ovakvu subvencionirani način ljetovanja djece osigurao 362 tisuće kuna. U subvencije za ljetovanje grad Bjelovar izdvaja sredstva i za poboljšanje smještajnih kapaciteta. Osobno smatram kao gradonačelnik da ta ulaganja nisu toliko velika koliko mi s druge strane dobijamo benefite, to je radost djece, radost umirovljenika, radost svih onih građana grada Bjelovara koji si na neki drugi način ne bi mogli priuštiti odlazak na more. Tako da došlo do određenih izmjena zakonskih, grad Bjelovar direktno više ne upravlja Novim Vinodolskim, već to čini i preko svog gradskog poduzeća za upravljanje športskim objektima kao pravne osobe, i osobno mislim da trošak koji doista svake godine ulažemo na neki način ne smatram osobno kao troškom, jer doista ne mogu se sva djeca priuštiti odlazak na more. Prema riječima gradonačelnika Hrebaka, sezona će u odmaralištu u Novom Vinodolskom završiti 13. rujna. Zagrepčani i njihovi gosti proteklih su dana uživali na Zagrebačkom moru na zelenoj plaži. Ovaj put ne mislimo na Bundek i Jarun, već na Zrinjevac na kojem su bili plaža, ali i more. More knjiga. Riječ je o kulturnoj manifestaciji na kojoj su se posjetitelji besplatno mogli opustiti u ležaljci, pročitati pokoju knjigu i osvježiti se uz primjerice koktel. Vruće ljetne dane zagrebačkog asfalta brojni su građani i turisti zamijenili Zrinjevcem, na kojem je osvanula zanimljiva plaža. Pjesak, suncobrani, ležaljke i more. Ništa neobično za neki grad na Jadranu, no more na zagrebačkom Zrinjevcu sinonim je za knjige. Treće izdanje kulturne manifestacije More knjiga i ovog je puta oduševio brojne posjetitelje, slučajne prolaznike, ali i organizatore.
Posjećenost je fenomenalna, imamo više ljudi nego ikada. Prve godine je zapravo pola ovog krišćenika postojalo, sad smo poduplali prostor i uvijek se traži mjesto više, tako da je odlična atmosfera i baš je lijepo. Posjetitelji su besplatno mogli pročitati knjigu Bez posudbe. Prema procjenama organizatora, More knjiga ove godine posjetilo više od 10.000 ljubitelja knjiga. Nismo htjeli uvesti taj element barijere da moraš otići negdje da bi posudio. Ljudi mogu cijeli dan čitati. Po danu apsolutno ima jako puno ljudi, mladih ljudi koji listaju knjige, čitaju. Čak i ljudi koji su možda tu došli samo na piće, otvore knjigu, pogledaju jednu stranicu pa nastave čitati. Tako da, jako dobro. Unatoč pretrpanom i užurbanom rasporedu, zagrebački gradonačelnik odlučio je malo se odmoriti na ležaljkama uz dobre knjige. Ovdje na ishodišnoj točki glavnog grada na trgu Nikole Šubića Zrinskog se promovira čitanje knjiga. Kaže stara indijska, daj mi znanje, daću ti imanje. Prema tome, mi jedino možemo konkurirati u Europi sa znanjem i obrazovanjem, jer nas je premalo da bi konkurirali nečim drugim. No ovakve ideje potrebno je i poduprijeti. Novca za kulturu često nema, stoga je gradonačelnik obećao pomoći. Turistička zajednica je pomogla simbolično, a pomoć je Gradski ured za obrazovanje, kulturu i šport i mlade. I ono što mogu sa ove govornice reći, da će jedan od mojih prvih prijedloga u novom sazivu Skupštine u srpnju, u kolovozu, imat ćemo radnu sjednicu, ako zastupnike budemo uspjeli nagovoriti da imamo, a mislim da ćemo to uspjeti, bit će prijedlog da se nakladnicima, onima koji žive ili bi trebali živjeti od proizvodnje i prodaje knjiga, uvede u poslovne prostore 1 kuna najamnina u gradu Zagrebu, time da im pomognemo da prežive. Umjetnost, kultura i čitanje jako su povezani i ovise jedno o drugome. Upravo je zbog toga manifestacija More knjiga i ove godine bila vrlo uspješna. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak dana.